Ma potegne te Luka, imaš pravo i te na udarac. Modrić! I Modrić! Ma tako je, kapetane! 2:0! Hey yo, neki Daniels baby, šala, stay, u suradnji sa 24 sata, Da, kapetane. Jesmo? Ide. Kapetane, čestitke. Ponosno, hrabro, onako kako je igrala Hrvatska cijelo ovo svjetsko prvenstvo. A hvala vam, mislim da smo danas odigrali fenomenalnu utakmicu nakon tog primljenog gola. I u potpunosti nadigrali Engleza, iako su govorili da smo umorni, da nećemo moći, da su fizički spremni, da su bolji od nas. Na kraju to se nije pokazalo na terenu i šteta da još i ranije to nismo, ne da opet smo morali ići u produžetke, ali dobro. Hvala Bogu da nije otišao do penala opet. Treći put iz minusa, jeste li u jednom trenutku pomislili 63 minute vam je trebalo doći do izjednačenja da nećete stići? Pa već, kao što ste sami rekli, 2 puta smo se vraćali iz rezultatskog minusa i to je pokazatelj našeg karaktera i kvalitete, da ne odustajemo, da se ne predajemo. I vjerovali smo do kraja da ćemo se uspjeti vratiti danas, jer stvarali smo poluprilike, bili smo bolji u igri od Engleza i morali smo zabiti gol. Eto, Perija je danas zabio fenomenalan gol i eto, presretni, ovo je stvarno nešto nestvarno što nam se dešava. Znate što ste napravili? Čiru ste ostavili kao drugog najboljeg rezultata u povijesti hrvatskog nogometa i onu generaciju. Pa je, ali ne, ovo je stvarno, možemo biti ponosni i presretni, ovo je sigurno jedan od najvećih uspjeha u povijesti hrvatskog sporta, ali ne želimo nastati na ovome. Mi smo došli ovdje po nešto više, nismo davali nikakve ogromne najave, mi moramo ono, išli smo skromno, korak po korak, prvo moramo proći grupu, pa nakon toga ćemo vidjeti šta će biti. Izjave su nam bile, kao što sam rekao, skromne, ali u nama je uvjerenje bilo ogromno. Otkad sam ja tu u ovoj reprezentaciji nikad nisam vidio takvu vjeru među nama i zato jesmo tu gdje jesmo. To je lijepo čuti za kraj, Luka. Čestitkam još jedanput, uživajte, proslavite i budite pravi u nedjelju. Može, hvala vam.